određenih grafiti su za mene umjetnost. Primjera radi, ovi iako su navijački grafiti, ali dobro su urađeni, tako da mi se ovo sviđa. Dok primjer radi obično ovo šaranje imena i to je već vandalizam i s tim se ne slažem, primjer. Umjetnost ili vandalizam, mišljenja su podijeljena. Dok neki smatraju da je to obično uništavanje javne i privatne imovine, postoje i oni koji smatraju da je to vrsta urbane umjetnosti, ali sa znatnim razlikama između običnog šaranja po zidovima i originalnih grafita. Izvan svake sumnje da su grafiti svoje vrsne poruke. U pravu su oni koji kažu kakav grafit, takav i autor. Često nam grafiti poručuju i ono što je mnogima na vrhu jezika. Stručnjaci upozoravaju da grafite ne možemo jednoznačno ocjenjivati. Ima naravno duhovitih, često s primjerenom porukom, ali i onih kojima je jedini cilj uvrijediti ili uništiti imovinu. Grafiti u današnjem smislu potiču iz New Yorka. Desetljećima su gradonačelnici te metropole mučili kako zaštititi prostore tek okrečenih podzemnih željeznica. Neki autori ističu da je gradonačelnik New Yorka uporno zapovjedao krečenje iako su vandali to također uporno uništavali. Na kraju, vjerovali ili ne, dosadilo je vandalima. Izgleda da je vandalima bilo džabe krečiti. Ima sam milion stilova, samo što sad ima novi, ima sad samo graffiti sprejem, sad se lijepe i plakati i naljepnice i ne znam nija, bojom se radi, prije samo radilo sprejem, a sad se i bojom i svim. Sve ovisi od sadržaja, ne samo na forme, dakle ne samo je li naslikano, je li našvrljano, dakle mora, sve ovisi od grafita do grafita. Nije mali broj onih koji smatraju da su grafiti svojevrsne poruke, ali i svojevrsna umjetnička djela. U svijetu u više gradova postoji natjecanja u smišljanju i osmišljavanju grafita. Mnogi grafiti nose poruku ljepote, iako stara filozofska kaže, ljepota je u očima promatrača. Za kraj, i vi poštovani gledatelji, promotrite nekoliko grafita po našem izboru.